poštovano radno predsjedništvo, kolegice i kolege. Na neki način ja sam stari novi kandidat i u tom smislu mislim da me svi poznate i ne trebam se u tom smislu puno predstavljati. U HNS-u sam radila najrazličitije poslove. Na HNS-ovom programu i na projektu HNS bila sam više puta izabrana za saborsku zastupnicu, bila sam predsjednica našeg kluba u Parlamentu, bila sam predsjednica stranke, bila sam potpredsjednica stranke, bila sam predsjednička kandidatkinja. Pisala sam programe stranke, programe za posebne politike stranke, vodila sam predizborne kampanje za lokalne, parlamentarne i predsjedničke izbore, pokrenula žensku inicijativu i provela sam mnoge dane kad sam si pravila neku inventuru. Zapravo sam se i sama začudila koju sve vrstu kampanja smo mi radili u svoje vrijeme. Provela sam mnoge dane, tjedne i mjesece sa svima vama na terenu u različitim kampanjama, stranačkim akcijama, igrokazima, prezentacijama. Radila sam sve od dijeljenja letaka i kampanje od vrata do vrata koja, moram reći, mi se naročito usjekla u sjećanje koju smo vodili u gradu i danas ima ovdje ljudi koji su u tome bili sa mnom. Sjećaju se tih zapravo nevjerojatnog iskustva u jednom velikom gradu voditi jednu takvu vrstu kampanje. Dakle, od vrata do vrata do uvođenja Hrvatske u Europsku uniju. Svašta sam vidjela i mnogo sam naučila. Drago mi je da sam sve to prošla s vama i ponosim se time da sam otkrila da neke stvari mogu biti zanimljive, da mogu biti izazov koje nikad ne bi takvima smatrala prije nego što sam ih počela raditi. No danas stojim pred vama ne zbog onog što je bilo, nego zbog onog što tekar treba biti. Ne zbog onog što se već dogodilo, nego zbog onog što se tek treba dogoditi. Stojim pred vama zato što sam spremna preuzeti odgovornost za vođenje HNS-a i biti predsjednica stranke ako vi danas tako odlučite. Sticajem mnogih okolnosti na koje nismo imali utjecaja, HNS se danas kao stranka nalazi u teškoj i dosta složenoj situaciji. Danas biramo predsjednicu stranke zbog niza okolnosti koje su nas snašle. Nismo ih izabrali, same okolnosti su dovele do te situacije. Zato izuzetno nismo zvali goste na ovaj Sabor. Ovdje su samo ljudi iz HNS-a. Nismo zvali goste zbog toga što ovaj Sabor ne vidimo ni kao slavlje, ni kao žalovanje. Tipične situacije na koje se zovu gosti, bilo da s vama proslave ili da vas utješe. Ne vidimo ga ni kao jedno ni kao drugo, vidimo ga kao radni sastanak na kojem trebamo preuzeti odgovornost za budućnost stranke, a kroz to, vjerujte mi, u punoj mjeri za budućnost građanske politike u Hrvatskoj, za budućnost građanske liberalno-demokratske politike u Hrvatskoj. To možemo i to hoćemo i zato sam tu. Kad napravimo taj posao, zvat ćemo goste. Slavit ćemo zajedno. Naš očiti i najprepoznatljiviji problem, iako slažem se možda ne i stvarno najveći, ali onaj koji se najviše vidi
je rejting. Naš rejting je loš. No on je samo vanjski pokazatelj potrebe da oživimo kreativnu dinamiku i pozitivnu energiju unutar HNS-a. Na to se trebamo usredotočiti i na tome trebamo raditi. To će proizvesti i svoje efekte. Da li je moguće povećati i ojačati podršku HNS-u? Pa naravno da je moguće. To smo već jednom napravili. 2000. rejting je također bio slab. Podigli smo ga zajedničkim poslom, zajedničkim radom, zajedničkim angažmanom velikim, ali efikasnim, na razinu između 7 i 10%, razinu koju liberalno-demokratske stranke imaju u europskim uvjetima, razinu u kojoj jedna politička stranka, jedna nacionalna politička stranka može biti, ovisno o tome kako gledate, mlađi partner, ali može biti i kingmaker. Drugim riječima, onaj o kome ovisi koji će politički projekt i na koji način voditi zemlju. Danas smo pred sličnom zadaćom. Ne, danas smo pred istom zadaćom. Moramo se afirmirati na hrvatskoj političkoj sceni sa jednom podrškom koja nas čini nezaobilaznim čimbenikom na toj sceni. Ne zbog samog HNS-a, iako naravno nama koji smo članice i članovi to intimno puno znači, nego zbog jednog tipa politike koji se pokušava zbrisati sa političke karte Hrvatske, a koji je garancija razvoja prema ugodnom društvu i pristojnoj državi. A to je cilj s kojim smo počeli politiku i to je razlog zašto smo u politici. Naravno, ne možeš dva puta stupiti u istu rijeku. Istim načinima ne možemo postići iste rezultate danas kojima smo to činili početkom 2000-ih. No možemo mobilizirati vlastitu energiju i novom vremenu pronaći nove načine. U jednoj skici plana od 5 točaka mislim da možemo pronaći prostora za sve nas i što je važnije, podršku za politiku koju sa sobom nosimo. Prva od tih točaka se temelji na jednom pravilu koje je meni posebno drago, a to je pravilo iskorištavanja nepovoljnih okolnosti. U ovom trenutku okolnosti za nas nisu povoljne. Međutim, te okolnosti daju nam prostora, daju nam priliku da budemo prvi koji će HNS, koji će jednu političku stranku u Hrvatskoj transformirati u jednu modernu političku stranku sutrašnjice. Cilj je okupiti 40-ak ljudi između 28 i 50 godina, do nedavno sam govorila 28 i 45 godina, ali sam vidjela da neki sasvim mladi ljudi već imaju 45, 46, pa smo malo produžili na 50. Dakle, ljude mlađe i srednje mlađe generacije, okupiti jedan tim prvoklasnih ljudi koji HNS u cijeloj Hrvatskoj ima, čiji prvi cilj je javni angažman, čiji prvi cilj je misliti politiku i čiji prvi cilj je provoditi svoje političke ideje u svakodnevni život. Okupiti takvu grupu ljudi koji danas čine skupinu pojedinaca i pomoći da se ta skupina pojedinca pretvori u liderski tim HNS. Tim HNS koji sa jednom takvom snagom
može povući ne samo Hrvatsku narodnu stranku prema većoj podršci, nego zemlju prema drugačijoj stranačkoj politici. Iz skupine pojedinaca napraviti tim suradnika, komplementarnih ideja i komplementarnih projekata koji će biti u stanju pokazati kako izgleda politika sutrašnjice. Svaka pamet treba. I pamet mora imati prednost. Zbog toga što od nje imaju koristi svi. A naravno da okupljajući ljude sa znanjima i sposobnostima na čelu jednog političkog projekta dobivamo veću snagu. Druga točka plana od 5 točaka je vratiti politiku u politiku. Politika je u velikoj mjeri potpuno nestala iz politike. Pod politikom mislim stav. Zašto si tu? Što vjeruješ? Što misliš? Javnim prostorom dominiraju teme međuljudskih odnosa, čija žena gdje radi, čiji muž gdje radi, teme od apsolutno banalnosti za one zadaće koje su pred nama. Ja smatram to ne samo štetnim, nego nedopustivim. Jer istovremeno, dok javni prostor raspravlja o takvim temama, tuku mlade Srbe u Kistanju, mrze geve, raspravljaju o tome kako zabraniti da djeca u školi steknu osnovno znanje o kontracepciji i zdravstvenoj zaštiti. Ne raspravlja se ili ne postoji interes da se u javnosti raspravlja o modelima rasta koji znače stvaranje novih radnih mjesta. Dakle, ne jobless growth ili rast bez radnih mjesta, nego upravo obrnuto. Model rasta koji će kreirati radna mjesta, jer radna mjesta nisu samo izvor zarade. Radna mjesta i sposobnost, mogućnost i pravo da radiš su pitanje cjelokupne ljudske egzistencije, od temeljnog samopoštovanja do kruha i mlijeka. Raspravlja se u javnosti i informira o kadrovskoj politici u zadnjoj nekoj agenciji mnogo više nego primjerice o energetskoj politici koja, ako ju dobro postavimo, ima šanse ne samo smanjiti cijenu struje i plina već vrlo ubrzo, nego ima šanse postati temelj geopolitičke neovisnosti Hrvatske i motor gospodarskog rasta. Nikog ne zanima socijalna isključenost. Mnogi ni ne znaju šta mislite, o čemu govorite kad kažete migracije. Nikog ne zanima, niti se bavi posebno osim u zatvorenim, izoliranim kabinetima demografijom. To su političke teme. To su svjetonazorske teme. O tome mi želimo imati mišljenje. O tome želimo zastupati stav i o tome želimo braniti svoju javnu poziciju. Tu želimo vratiti politiku u politiku. Treća točka ovog plana je spriječiti i jasno se suprotstaviti realnoj opasnosti da Hrvatska upadne u političko crnilo. Već dugi niz godina nismo bili u situaciji u kojoj je ta opasnost ne samo politička figura, ne samo neki način da se suprotstavite ili natječete sa političkom konkurencijom, nego je realna činjenica i realna opasnost.
To nećemo dopustiti. Taj pad u političko crnilo odvija se kroz banalizaciju politike plus populizam plus šovinizam. Vrlo jasno i vrlo direktno. Bez okolišanja, nadajući se da će kroz to dezorijentirano političko lutanje uspjeti ugrabiti neka mjesta koja bi nam svima mogla doći glave. Zbog toga mi nemamo i ne smijemo imati u tom pogledu dileme. Mi smo, HNS jeste, protiv banalizacije politike, protiv populizma i protiv šovinizma. I to neće proći. 4. točka je redefinirati politiku građanskog centra. Mi smo mnogo na tom projektu radili i često ga spominjali. Danas je on ponovno na dnevnom redu i ponovno potreban, između ostalog i zato što različite gospodarske i socijalne okolnosti razjedaju srednju klasu u Hrvatskoj koja je u svakoj zemlji od Aristotela do danas garancija stabilnosti i prosperiteta društva. I konačno, redefinirati pravo i dostojanstvo grupa građana sličnih stavova da se bave javnim poslovima. Jedno pravo koje je u javnosti poznatije kao političke stranke. Političke stranke su naprosto civilne inicijative, organizirane grupe građana, grupe ljudi koji smatraju da ne mogu sjediti skrštenih ruku i ne angažirati se, koje uz to su spremne, ovisno o rezultatima na izborima, preuzeti i odgovornost za provedbu. Iz niza razloga, ne isključujući i one koje su same proizvele, političke stranke danas imaju neobično lošu reputaciju. Ljudi loše misle o njima. Ali nema drugog načina. Nema drugog načina da se građani jedne zemlje organizirano uključe u javne poslove, prezentiraju svojim sugrađanima i kažu ako nam date glasove, mi smo spremni preuzeti odgovornost i provesti neke projekte. Nema drugog načina. I prema tome dozvoliti ili zbog kratkoročnih interesa degradirati političke stranke i političku utakmicu znači zapravo degradirati pravo svakog građanina da javno djeluje u svojoj zemlji, da se poveže sa svojim sugrađanima, sudržavljanima i bude angažiran, odgovoran i participira. Dozvoliti da se političke stranke srozaju na neka marginalna prepucavanja oduzima nam pravo na participaciju u javnom životu u svojoj zemlji. To je naša zadaća. Mi to ne smijemo dozvoliti i to moramo doprinijeti da se to preokrene i moramo zadržati, sačuvati, afirmirati pravo svakoga na takav angažman. On ima puno problema, ali alternativa je diktatura. Nemojte ni malo sumnjati u to. Alternativa neuspješnim, čudnim, katkad neobičnim, kritici podložnim i kritike vrijednim političkih stranaka, alternativa je diktatura. U 5 točaka to je kratki plan
u kom pravcu mislim da bi politički Hrvatska narodna stranka Liberalni demokrati trebali ići. Ako se za to odlučite, svakako ću u tom pravcu voditi. Zajedno ćemo razraditi taj plan i nemam nikakve sumnje da ćemo zajedno i uspjeti. Bez obzira na poteškoće u kojima smo se našli sticajem niza okolnosti, na dobrim smo temeljima i ako želite, sada možete izabrati. Hvala vam lijepo. Poštovano radno predsjedništvo, kolegice i kolege, hvala. Svjesna sam odgovornosti koju preuzimam je zajedno s vama i prema stranci, ali apsolutno i prema zemlji. Bez ove i ovakve stranke, bez stranke Građanskog centra, bez stranke sa hrabrosti da zastupa nove stavove i nove projekte, nema napretka za zemlju i nema dobre politike u Hrvatskoj. Ovo je, kao što sam rekla, neobično i komplicirano vrijeme za HNS. Neobično je, neočekivano i komplicirano vrijeme i za našeg dosadašnjeg predsjednika. Ratko je, kao možda nitko drugi, ugrađen u temelje, napredak i sve faze razvoja HNS-a, što je za nas posebno važno i mi unutar stranke posebno cijenimo. Međutim, preko i iznad toga ugrađen je u neke nezaobilazne znakove, nezaobilazne simbole hrvatskog napretka i nezaobilazne simbole onoga što pokazuje da Hrvatska može. U vrijeme u kojem možda više od svega ili barem prije svega je potreban optimizam, potreban osjećaj da možemo. Ti simboli toga da Hrvatska može važniji su nego ikad. Mnogo ih je, ali ja ću izdvojiti jedan koji je svima znan, svima prepoznatljiv, od svih korišten. Da nije bilo Radimira Čačića u hrvatskoj politici, mi danas ne bi imali autoceste. Nitko ne zna kako ga vrijeme čeka i šta ga čeka iza ugla i s kakvim se poteškoćama oko sebe i u sebi može susresti, ali to ne mijenja ništa na činjenici da ono što ste dobro napravili ostaje trajno. Mi danas u Saboru imamo više zastupnika nego ikad ranije i o zastupnicima HNS-a u Saboru danas ovisi parlamentarna većina, što u prevodu znači opstanak Vlade. U Vladi imamo 4 ministra umjesto jednog koliko smo imali jedini prošli put kad je ova koalicija ili barem noseće stranke ove koalicije kada su bile na vlasti. Zato smiješno izgledaju razne usporedbe koje uspoređuju stranku koja je od 20 godina, 16 godina bila na vlasti i pokušava pokazati da su oni ti
koji imaju znanje, snaga, sposobnosti i poštenja da zemlju izvedu iz onih loših situacija u koje su je uveli. No bez obzira na tu činjenicu što smo u Saboru u snažnijoj poziciji i u Vladi u snažnijoj poziciji kao HNS nego ranije, rejting nam je niži ili barem jednako tako nizak kao što je bio u neka ranija vremena kad smo imali 4000, a ne 43.000 članova kao što imamo danas. To pokazuje da mi kao stranka u sebi imamo snagu, da tu snagu nosimo i da potencijal imamo ne samo za rasti, nego i za ovo što smo ostvarili staviti u funkciju boljitka i staviti u funkciju novih napredaka za Hrvatsku. Naglašavam ovo zbog toga što je za stranku kao što smo mi, pa i za naše koalicijske partnere, stranke koje su malo i rijetko na nacionalnoj razini u Hrvatskoj bile preuzimale odgovornost vođenja zemlje ili odgovornost vlasti, prijeti velika opasnost. Mi smo u Hrvatskoj već imali jednu važnu liberalno-demokratsku stranku kao što je bio HSLS koja se nije mogla nositi, nije naprosto pronašla način kako da se nosi s vlastitim uspjehom. Navodim taj primjer jer mislim da je sada trenutak da prihvatimo to kao upozorenje. To nije laka stvar. Nije laka stvar transformirati u svojim glavama da u jednom trenutku kad se preuzme takva odgovornost više ne postoje nikakvi oni. Da mi nismo stranka koja traži u prošlosti, u budućnosti, u opozicijskim klupama druge koji će preuzeti odgovornost. Ono što se događa u trenutku kad jedna stranka preuzme sudjelovanje u vlasti, u prvom redu, najvažnije od svega, je da preuzima odgovornost. I iz pozicije kritike, primjedbi, katkad čak i na relativno površnom nivou, preuzima nešto gdje nema površnog nivoa, a to je odgovornost da provede projekte za koje se zalaže i da vodi politiku iza koje stoji. I zato upozoravam samu sebe i sve nas na tu teškoću koja postoji i koja je realna i koja je pokazana na hrvatskom primjeru, da je nositi se s vlastitim uspjehom u politici katkad teže i kompliciranije nego nositi se s neuspjehom. Zato pred nama stoji zadaća da se koncentriramo na ono što treba napraviti i na politiku koju želimo voditi. Moramo promijeniti taj osjećaj da na neki način raspravljamo cijelo vrijeme o samima sebi umjesto o onome kud idemo i što radimo. Našli smo se kao stranka u još jednoj, za mene, apsolutno neprihvatljivoj situaciji koju treba promijeniti. Zašto nas danas? Nas koji smo imali hrabrosti stajati sami, doslovno, kada se trebalo suočiti s istinom, istinom na kojoj se jedino može graditi zdravo društvo, danas mnogi ili barem neki vide kao stranku koja se samo bavi
pozicijama i međuljudskim odnosima. Nas koji smo iznijeli neke političke stavove i neke projekte, autoceste kao jedan od najvećih i najočitijih primjera, za koje nitko nije imao ni hrabrosti, ni snage, ni koncentracije, ni sposobnosti. Zašto nas percipiraju u tako negativnom, lošem svjetlu? Naše je geslo uvijek bilo i ostaće što mogu napraviti, a ne što mogu biti. Ono što moramo nositi sa sobom je promjena javnog govora od sitnog okrenutog na unutra na važno, veliko, u budućnost okrenuto ono što je pred nama. Zadaća vlasti nije samo znati kud treba ići i znati kako tamo doći. Zadaća vlasti, po mom dubokom uvjerenju, je unijeti i projicirati optimizam, svijest o tome da možemo kao društvo i da hoćemo kao politička zajednica izaći iz teških vremena i postići uspjeh. Hrvatskoj ne treba 500 raznih projekata. Imamo 4 ili 5 velikih stvari koje možemo napraviti ne za 10 godina, ne niti za 5 godina, nego ove godine i sljedeće godine. Stvari koje znače poboljšanje života na svakodnevnoj razini, kod svakog čovjeka, kod kuće, kad plaća račune, ali i na razini cijele zemlje i njezine uspješnosti. Katkad je manje više. Umjesto gubiti se u stotinama raznih ideja, koncentrirati se na 5 značajnih, velikih prema kojima idemo. Naši koalicijski partneri u tom poslu su naši partneri. Nijedna koalicija nije laka za stranke koje su u koaliciji, za političare koji su u koaliciji, nigdje na svijetu. Ali je svaka koalicija koja stvarno jeste koalicija puno lakša i puno bolja za sve ostale građane te zemlje nego jednostranačka vlast. I zato su naši koalicijski partneri partneri s kojima radimo, raspravljamo, slažemo se, ne slažemo se oko ideja i projekata, ali radimo zajedno, stabilno do konca ovog mandata i u sljedećem mandatu. To su ljudi koji su naši kolege, to su stranke koje su sličnih svjetonazora i s njima ćemo izvesti ovu zemlju i iz krize, ne samo ekonomske, nego i socijalne, nego i krize povjerenja i krize optimizma u koju smo upali. Prema tome, mi drugih partnera za taj posao nemamo. To su naši partneri i u onoj mjeri u kojoj u različitim situacijama ulazimo u konflikte ili u različite stavove, neka nikog od vas, a i nikog u javnosti, to ne zavara. Da to znači da nećemo zajedno raditi. Nije istina. Raspravljat ćemo i dalje i imat ćemo različite ideje o mnogim stvarima i dalje, ali ćemo se uvijek dogovoriti i vodit ćemo ovu zemlju tamo kuda ona treba ići. Ima temelja, ali treba stvarati i treba djelovati. Pred nama je neposredni politički test i budući da smo politička stranka, za nas važan prije svega. Pred nama su izbori za Europski parlament i lokalni izbori. Izbori za Europski parlament možda se katkad čine
nešto daleko ili apstraktno. Dozvolite da vas podsjetim. Našim ulaskom u Europsku uniju, jednom velikom projektu i uspjehu kojem smo svi zajedno puno doprinijeli i gdje je HNS bez daljnjega bio prva stranka u davnim, ranim 90-im koja je zagovarala taj put za Hrvatsku. Našim ulaskom u Europsku uniju mnogi zakoni, mnoga pravila koja će određivati kako ćete držati domaće životinje, oni koji se bave poljoprivredom i stočarstvom, kako ćete prelaziti granice u zemlje koje nisu članice Europske unije, na koji način ćete moći ili ne koristiti stipendije za studij vlastite djece, donosit će se u europskim institucijama, između ostalog i u tom Europskom parlamentu. Ljudi koje ćemo izabrati neće predstavljati Hrvatski sabor, neće predstavljati hrvatsku Vladu, predstavljat će Hrvatsku u Europskom parlamentu i njezine interese. I oni će ih tamo trebati i razumjeti i formulirati i postaviti se na poziciju obrane hrvatskih interesa. A onako kako izađu pravila, mnoga od kojih neće niti prolaziti kroz Hrvatski sabor, nego će se naprosto direktno primjenjivati u Hrvatskoj, onako kako ta pravila budu izgledala, a na što će između ostalog, ne jedino, ali između ostalog utjecati i članovi Europskog parlamenta, tako će nam biti regulirana i svakodnevica. I bez obzira što tamo ima puno zastupnika i bit će 28 država članica i Europsko vijeće i Vijeće ministara i Europska komisija, u većini, u ogromnoj većini slučajeva, kad imaš jasni stav i jasnu politiku, možeš pridobiti podršku na svoju stranu. Kad imaš jasni interes svoje zemlje iza kojeg stojiš, možeš pridobiti odluku na svoju stranu. Jer ogromna većina ljudi možda nema neki specifični interes vezan ili nema specifičnu pripremu vezanu za interes o kojem se razgovara u raspravama i odlučuje u raspravama od Europskog vijeća do Europskog parlamenta u svim drugim europskim tijelima. I zato ni najmanje nije nevažno omalovažavanje i svođenje izbora zastupnika za Europski parlament na to koliko parlamentarci imaju plaću, šta rade, šta govore što se jezika tiče. Dobro je govoriti strane jezike, ali jedino mjesto u kojem će hrvatski apsolutno se moći govoriti cijelo vrijeme je Europski parlament, jer je hrvatski službeni jezik Europske unije od 1.7. ove godine. Prema tome, puno je važnije, naravno, dobro je govoriti jezike, ali puno je važnije što imate u glavi. Puno je važnije razumjeti vlastite interese, pod vlastite interese mislim vlastite interese vlastite zemlje. Dakle, one zbog kojih su vas izabrali da ih tamo predstavljate. I ako to ne budete razumjeli i ako ćemo imati tamo ljude koje smo izabrali ne misleći ili izabrali zato što su napravili šovinističke incidente ili izabrali zato što su na bilo koji način privukli u jednom ključnom trenutku pažnju javnosti, a zapravo nisu u stanju reprezentirati hrvatske interese, reflektirat će se to na nas vrlo, vrlo neposredno. I zato podsjećam da je važnije od svega izaći na europske izbore, na izbore za Europski parlament, ali odmah iza toga je neobično važno promisliti koga birate da odlučuje o onom što će regulirati i vaš život i život svih nas. Što se nas kao stranke tiče, mi na izbore za Europski parlament, kao što znate, izlazimo
u koaliciji s našim partnerima, sa SDP, HNS, HSU. Naši kandidati su Jozo Radoš i Vedrana Gujić. Naši kandidati su u svakom pogledu iznad bilo kakve kritike što se kvalificiranosti tiče za taj posao. Na tim izborima istovremeno pokazat će se i koliko smo spremni na one druge izbore u kojima se bira mnogo više ljudi od ovih 12 zastupnika u Europskom parlamentu. Pokazat će se u kojoj mjeri smo kao stranka u stanju mobilizirati svoje članstvo, svoje simpatizere, svoje glasače da u europskim izborima podrže našu listu i da to bude prvi čin u mobilizaciji podrške na lokalnim izborima. Na lokalnim izborima koji naravno znače infrastrukturu, dakle znače ono gdje HNS na niz mjesta točkasto može pokazati što zna raditi i na koji način radi. Može mobilizirati ljude za javni angažman, nešto bez čega nema dobre vlasti. Ako ljudi neće na izbore, ako ljudi neće u javni angažman, nema šanse da ćemo imati ikada jednu potpuno uređenu, funkcionirajuću, uspješnu državu. A to je ono što nam je cilj, to je ono na čemu radimo i to je ono u što sam ja uvjerena da apsolutno možemo postići. Do kraja mandata HNS treba učiniti strankom koja ima značajnu podršku među biračima i među građanima, a Hrvatsku treba učiniti zemljom koja je već bolja za život svojih ljudi nego što je to danas i pokazuje jasne znakove da ide prema uređenoj, funkcionirajućoj i uspješnoj europskoj državi. Mi to apsolutno možemo i zato krenimo.